S nama bi u ovom trebunutku trebao biti Igor Tebek, analitičar portala Obris.org. Dobar dan, dobro nam došli. Poštovanje, drago mi je. Evo, gospodine Tabak, imamo tri teme. Nisu odvojene, nažalost, sve se nekako isprepliče. Jedna je sve ono što se događa vezano za Izrael i za područje Gaze. Druga je Ukrajina i Rusija i treća je Hrvatske oružane snage, odnosno Hrvatska vojska, njezina opremljenost koju jako dobro pratite gotovo svakoga dana u svojim kolumnama na portalu. Ali idemo prvo krenuti upravo od poasa Gaze i onoga što se tamo događa. Sve više jače u prosvjedi protiv Netanyahua, no ne smanjuje se nikako aktivnost Izraela u tom području. Pa mislim, Benjamin Netenjahu je u jednom dobrom dijelu svoje politike zapravo godinama zaoštravao situaciju i njemu nekakvo opuštanje, nekakvo normaliziranje stanja zapravo unutarnjo politički ne odgovara. Mislim, taj čovjek je imao velike prosvjede političke i u krajnjoj liniji korupcijskih afera i sudskih, sudskih postupaka za vratom. Prema tome, to treba uzeti u obzir. I ovakvo održavanje ratnog stanja je njemu jako bitno, ne samo radi te osobne situacije, nego u krajnjoj liniji koalicije s kojom je na vlasti koja zapravo obuhvaća najradikalnije elemente uh, izraelskog društva, prema tome to je, to je sve nešto što palestincima stvarno ne ide na ruku i činjenica je da oni ratni ciljevi postavljeni da se hamas na neki način zatre potpuno ne samo ko organizacija nego čak se, čak se spominjalo ko ideologija to je jako jako teško ostvarivo čak i uz ovakav, ovakav vojni angažman ali treba uzeti u obzir da taj cijeli set kriznih događanja u i oko izraela Zapravo je nije ništa novoga i on svakih koju godinu ako ne u manje vremena da velim na novo zakipi ova trenutna, trenutna eskalacija je eto vrlo neugodna vrlo vrlo gruba s puno žrtava ali nije ni po što jedina mislim bilo je godina kad se ratovalo i na granici s Libanonom i u nekim momentima s praktički sa većinom susjeda. Prema tome Izraelu to nažalost nije novost. Ali nikada ovako nije bilo. Što se tiče poasa gaze, doslovno gotovo da je sravnjan sa zemljom. Ostao je ovaj južni dio gdje je velika humanitarna kriza, gdje je više od dva milijuna civila trenutno smješteno bez ikakvih uvita za život. Vidimo da SAD grade trenutno koridor za dopremu humanitarne pomoći, ali to nije rješenje. Očekujete li da će bilo što se pomaknuti nakon ovih pregovora koje smo vidjeli u Rijadu i Kairu? pa prvo i osnovno treba primijetiti da mislim pojas gaze kao, kao nekakav entitet je e, nastao u ratu dakle to je dio e, iz kojeg se egipćani nisu, nisu povukli u jednom momentu pa je onda zapravo ostao e, i vi, naseljen više arapskim stanovništvom I, i to nije velim novo krizno područje uzmite u obzir da i ta izolacija u gazi nije samo izraelska stvar dakle ogradu prema Gazi barem na jednoj strani drže i njihovi susjedi iz Egipta, dakle, braća Arapi kojima također uh, svašta ne odgovara oko Hamasa i tamo tamošnje vlasti i koji također na neki način sudjeluju u ovoj, u ovoj humanitarnoj situaciji. Uh, ali velim, to je dosta kompleksna stvar koja bojim se da se neće riješiti uh, na brzinu. Naravno, pitanje je pregovora, ali je pitanje i izraelskog pogleda na te pregovore. Dakle, kad konačno međunarodni pritisak, a posebno pritisak u Sjedini Američkim državama, postane toliko ozbiljan da budu stvarno prisiljeni sjest za ozbiljno za stol bez obzira na, na razne radikale koji, koji, se, koji možda zagovaraju i da, da se te Arape kompletno baci iz gaze, šta god to zapravo značilo u praksi, u životu, u stvarnome životu. Da, mislite li da će Iran ponovno pokušati se umješati u cijeli sukob? Vidjeli smo da je tu bila odmazda zbog napada na njihovo veleposlanstvo i rekli su da neće šutjeti na takve napade i provokacije s izraelske strane. Mislite li da bi u nekom trenutku to moglo eskalirati? Pa, Mislim da ta situacija zapravo se tek rubno do, do, dotiče ove, ove, ovog, ovih borbi, sukoba i humanitarne katastrofe u Gazi. Jer Iran ima svoje interese koji su uh, puno više uh, centrirani na sjever, uh, dakle u Libanon i Siriju i uh, to je nešto što Izraelu jako ne odgovara, dakle dobiti stranu silu koja je dovoljno daleko da se osjeća donekle i sigurna i da zapravo tjera svoju politiku ali nisam siguran da, da, je Iran spreman zapravo ulaziti u neki stvarni, ozbiljni, veliki rat na račun palestinaca, a s druge strane vidjelo se da i dakle, Hezbola u Libanonu kao njihov eksponent uvelike zapravo je sve zadržao na nekoj simboličkoj razini, čak ostajući izvan ovih kačkanja direktno, da velim, Tel Aviva i Jeruzalema sa, sa Tehranom, prema tome to je jedna druga stvar koja e, slučajno koincidira sad sa, sa stanjem, stanjem u gazi ali također je jedan krizni e, kotao svoje vrste koji naravno ovisi i o konačnom nekakvom sređivanju stanja u siriji ali i u stabilizaciji libanona koji, koji je ekonomski i politički jedna dosta uzdrmana država s puno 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 problema da, nažalost nije to jedini sukob koji pratimo u svijetu, ali kao što ste rekli nije ovo prvi sukob na području Bliskog Istoka. Isto je tako i na području Ukrajine. Sjećamo se 2014. godine aneksije, krima i sve idemo se prebaciti na to bojište. Međutim, sada je tamo stanje izuzetno ozbiljno. Rusi prvi put nakon što smo imali dosta mjeseci statusa kvo napreduju, probijena je linija obrane na nekoliko mjesta. Mm, Rusi svako malo ondje napreduju. Mislim, a, zapravo samo ono krajem 2022. je bila, bila ukrajinska uspješna protuofenziva. Prošlo ljeto, bez obzira što se puno ljudi na zapadu hrustilo ko da gleda, gleda ratni film, a, ih je situacija na terenu ponešto iznenadila. Među ostalim i radi i tad radi problema dostave pomoći gdje zapadni političari puno više obećavaju nego što se zapravo pošalje. Puno više su spremni prazniti nekakva stara skladišta, nekakve, nekakve otpadne livade prastarih vozila nego zapravo naručivati slat novu tehniku. I onda to se vidi u, na bojištu. A Ukrajinci su faktično slabiji i taj dojam nekakvog balansa je zapravo uvelike bio održavan baš zapadnom pomoći ona kad je stala ostalo je nešto zaliha ali nakon nekoliko mjeseci trošenja i štednje tih zaliha počinje se opet vidjeti zapravo stanje stvari na bojištu prema tome Ukrajini da bi preživjela kao država i kao demokracija dakle kao zemlja koja teži i Europskoj uniji, i europskim vrijednostima nato savezu nato vrijednostima ona treba pomoć i bez te pomoći je izložena jačem agresoru dakle bezobzirnom susjedu koji tu se ne da ometat niti međunarodnim pravom ni humanitarnim nekakvim pitanjima nego, nego vodi rat zapravo vrlo totalnog tipa i to je jedan sukob koji je svojim uh, svojom veličinom svojom masivnošću svojim dnevnom potrošnjom ljudi i, i materijala beskrajno veći od onoga u izraelu i samim time zapravo beskrajno uh, većeg i, i značajnijeg utjecaja i na opću geopolitičku situaciju jer za razliku od, od izra, izrael je i svi ovi recimo sukobi u gazi ili na, na, na izraelskoj sjevernoj granici to su to su kod događanja u onoj laboratorijskoj posudici pre usporedivo s olujom koja koja zapravo bjesni u, u Ukrajini da. E, vidjeli smo konačno je Američki kongres odobrio pomoć e, SAD-a, međutim ona još uvijek nije stigla. Koliko može u ovakvom, e, s ovakvim naoružanjem kojima, ima, s ovakvim ljudstvom Ukrajina uopće još izdržati? Možemo li to prognozirati? Prvo se prognozirao da će to biti jedan blitzkrik samo zvanja teritorija od strane, e, mislim samo pod navodnicima, Rusije i da će, da će tu stati, da će se pregovorima doći. Međutim, to je rat koji traje više od dvije godine i iscrpljenost je neminovna kod Ukrajinaca koji, kao što ste sad malo čas rekli, imaju problema s naoružanjem. Evo još uvijek čekaju dostavu ove odobrene pomoći SAD-a koliko zapravo mogu izdržati bez pomoći. Mislim da se pri gledanju takvih stvari makar nije isto i nije do kraja usporedivo, ali ipak se treba sjetiti i hrvatskih iskustava. Dakle, taj umor od rata je razumljiv, ali bojim se da je on puno veći u stranih promatrača nego među samim Ukrajincima koji nemaju puno izbora. Mislim, jako jasno se do sad vidjelo na šta liči uh, ruska okupacija i koja je razina tretmana koju u, u, Ukrajinci na okupiranom području doživljavaju od svojih, svojih susjeda, agresora, dakle... Uh, ona, ona mučenja oni pokolji nisu neka, neki specifikum i jedinstvena situacija mislim vidjelo se i, i raznih vida o načinima postupanja sa ratnim zarobljenicima šta je sve rađeno dakle to su sve životne situacije koje Ukrajincima ne daju baš prilike da se opuste i da jednostavno filozofiraju o nekim pregovorima bez obzira na to što njihov agresor svakodnevno radi na čitavoj toj bojišnici. Dakle, tu obrana nema puno alternative u momentu kad se stvarno puca nad glavom, da velim. I to je jedna bitna stvar. Treba uzeti u obzir da Ukrajina nije mala zemlja, nije e, zemlja bez stanovništva, dakle ljudstva ima samo ga je potrebno organizirati dić opremiti i poslati. Mi smo prekinuli na čas razgovor sa Igorom Tabakom. Vraćamo se našem razgovoru. Kolega Tabak isprika zbog ovoga, ali bilo je važno, vjerujem i vama zanimljivo čuti što šalje i kakvu poruku šalje premijer iz Brisela, gdje se između ostalog također razgovaralo i o Ukrajini još jednom, kao što smo mi sada razgovarali i stali kod pitanja oko ljudstva. Tu imam jedno posebno pitanje za vas. Vidjela sam zanimljivo istraživanje koje su proveli. Dakle, da je prosječna starost ukrajinskog vojnika 43 godine, ali da većinu onih koji brane Ukrajinu čine ljudi koji imaju 60 godina. Da su mnogi mlađi, unatoč tome što su uveli i obvezni vojni rok, otišli iz zemlje. Pa uzmite u obzir da je Ukrajina u startu uvela malo i neobičajenu politiku, da nije uopće mobilizirala, bez obzira na, na, proglašenu opću mobilizaciju, nije mobilizirala mlađe od 27. Uh, dakle, to je već automatski naglasak na starije ljude. Uh, da uh, puno je ljudi otišlo puno ljudi je i kupilo medicinske papire pa onda se na taj način oslobodilo oni imaju dosta problema i s omjerom borbenog i neborbenog sektora kad već kad već ljudi jednom završe u oružanim snagama dakle to, to, su, to su ozbiljni problemi koji doduše nisu samo kod njih vrlo često se to desi u ratu posebno kad evo se očekuje da će neprijatelj pobijediti u dan dva tri a onda se stvar protegne na više godina prema tome da to su, to su ukrajinski problemi koji se rješavaju oni su sad prije prije koji, prije koji dan zapravo donijeli nove zakone o mobilizaciji koji bi trebali tu napraviti određenog reda napravili su elektroničke registre ne bili među ostalim puno toga automatizirali po pitanju mobilizacije i vojne obveze, pa da se manje može utjecat u momentu kad neko nekog zna ili neko nekom nešto plati. To, mislim, to je, to je problem, ali velim rješava se. S druge strane, to im nije jedini problem. Pitanje obuke, tih ljudi koje se jednom digne u obrambeni sustav, uh, bilo je puno situacija da kad se obuka radi u samoj zemlji, da to bude vidljivo iz zraka, iz daljine i onda takva mjesta, centri za obuku budu primarni cilj napada mm -hmm. nekakvim groznim dalekometnim oružijima. Europska unija i NATO-Savez su im pomogli time da su dio ljudstva izvlačili van, van Ukrajine na obuku, ali dakle to je isto tak jedna, jedna inicijativa koja bi trebala se pojačati nedvojbeno i onda naravno dolazimo do opremanja gdje evo, kad, kad se već spominje Europska unija i sve te divne stvari, prije godinu dana mrtvi hladni su obećali Ukrajincima milion, milion granata u godinu dana. Prošlo je godinu dana, isporuka nije bila niti pola uh, obećane cifre. Ko, ko se oslonio na to obećanje, ko je planirao s tim granatama, zapravo se teško, teško zeznuo uh, i nikome ništa. Teramo dalje dakle ukrajinci imaju zadnjih zadnje vrijeme puno iskustava takvih sa obećanjima koja divno zvuče ali se gotovo nikad ili s velikim tek zakašnjenjima ostvare zato je ponekad dobro se osloniti evo kao što oni čine sami na sebe moram vas sad pred kraj razgovora pitati Kakav ste vi imali osobno osjećaj evo kad su nam stigli Rafali? Puno smo u našem programu, između ostalog i vi i ja, razgovarali o tome kad će konačno stići. Razgovarali smo o kupnje, o natječajima. Sad kad su stigli, kakav je bio vaš osjećaj? Pa, s jedne strane, to je bila uh, stvar koja je potrebna osnovna oprema Oružanih snaga i njihovih grana se mora povremeno modernizirati da bi država uopće ostala i ole sposobna i ozbiljna. Druga je stvar, način na koji je to napravljeno, ja se apsolutno ne bi složio sa tvrdnjama vladajućih da je to bilo sve divno i transparentno. Mislim da je puno, puno stvari ostalo nedorečeno, mislim da i avioni koji su stigli zapravo otvaraju jednako pitanja koliko, koliko, koliko su dali odgovora e, vidi se da njihovi senzorski paketi su zapravo jako jako nedefinirani paket naoružanja praktički je nepoznat e, puno je tu detalja koji možda i nisu takvi kakve se komuniciralo u prvom momentu i mislim da je to loše jednako kao i kratki jamstveni rokovi koji su dobiveni za, za, tu, za tu skupu opremu koja je u kategoriji i recimo onoga što si jedna austrija nije mogla operativno uh, priuštiti na, na dnevnoj bazi pa ima već zadnjih godina opet E ekstremnih problema. Mislim da je Hrvatska tu zapravo dosta ekstravagantno i, i u krajnjoj liniji vanjsko-politički odlučivala vodeći malo e, računa o samim obrambenim stvarima, jer obranu se velim i kod nas uvelike doživljava neozbiljno, propagandno, e, pr e, a, a smalo zapravo brige o dugoročnoj održivosti i o zapravo zasnovanosti je tog ozbiljnog sustava koji mora biti sposoban izdržati krize i da pa što je kriza veća mora biti bit vidljiviji i, i djelatniji. O problemima u hrvatskoj vojsci odnosno u oružanim snagama ćemo jedan zaseban intervju malo duže s obzirom da problema ima jako puno kao što sam rekla pratite ih za danas vam puno hvala što ste evo pronašli vremena za nas hvala Ivano.